Veliko mi je zadovoljstvo predstaviti prvog izlagača ove sesije, gospodina Igora Dobraču s Medicinskog fakulteta u Puli. I on će s nama podijeliti svoje iskustva u provođenju online provjere znanja iz kolegija informatika u zdravstvenoj njezi. I to kako je koristio sustav Moodle tijekom pandemije COVID-19. Pa evo, izvolite gospodine Dobraču. Svima, u ime i kao što čuli Dobrića Igor, predavač sam na Medicinskom fakultetu u Puli. Pa evo, ukratko, da krenemo. Medicinski fakultet u Puli je sastavnica sveučilišta Jure Dobrile, gdje se izvodi stručni prediplomski studij sestrinstva. Studij se izvodi prema takozvanom core kurikulumu. Core kurikulum obuhvaća zajednički obvezni dio preddiplomskog sveučilišnog, odnosno preddiplomskog stručnog studijskog programa sestrinstva. Kolegice Gmanj, možete samo mikrofon isključiti? Studijski program je usklađen u području reguliranih profesija, što sestrinstvo je, iz razloga da se omogući automatsko priznavanje stručnih kvalifikacija za rad u europskom gospodarskom prostoru. Studij traje 3 godine te nosi 180 ECTS bodova. Također na sastavnici izvodi se i program cjeloživotnog obrazovanja, palijativna skrb. S kliničkom praksom. Kolegij informatika u zdravstvenoj njezi je obvezni kolegij na prvoj godini studija. On nosi 3 ECTS-a i izvodi se u zimskom semestru. U prvoj generaciji on se izvodi u ljetnom semestru, međutim, kako smo uočili da određeni studenti imaju poteškoća sa praćenjem obveza koji su vezani za informatiku, prebacili smo ga u zimski semestar kako bi što bolje pripremili studente za obveze koje imaju na ostalim kolegijima. Kolegi zaista intenzivno koristi sustav Moodle, u potpunosti pokriva sva područja i najčešće predstavlja prvi susret studenata sa sustavom. Tijekom prvih vježbi imamo upoznavanje sa Moodlom, gdje prolazimo aktivnosti predaje zadaća i to i samostalnih i grupnih zadaća, jer u okviru kolegija predaju i samostalne i grupne zadaće. I ono što im ponekad predstavlja izazov je i upoznavanje s alatom za provjeru plagijata, na našem sveučilištu to je PlagScan. Da bi se upoznali sa testovima, pripremljen je i probni test. Test zapravo obuhvaća sva pitanja koja su vezana uz izvedbeni plan nastave, kojeg smo obvezni prema pravilniku o studiranju predstaviti studentima tijekom prvog nastavnog sata. Sama svrha tog testa je da se studenti zapravo upoznaju sa svim vrstama pitanja koja su moguća u Moodle i da se jasno podsjete na obveze na samom kolegiju. Tijekom pandemije došli smo jasno u situaciju da moramo promptno reagirati i omogućiti kontinuitet rada na studiju. I kad dođete u takvu situaciju koja nije planirana, koja je iznenadna, upitate se što, kako i gdje napraviti, a opet da budete u skladu sa pravilnikom i da se držite nekih uobičajenih regula. Pa u tom smislu ispit se zapravo preoblikovao na način da se provodi prema uputi za održavanje testa u sustavu Merlin sa studentima koji je zapravo izradio naš sveučilišni računski centar u Zagrebu. Neke bitne karakteristike, odnosno smjernice koje sam izdvojio iz upute je da se odrađuje jedno pitanje po samoj stranici, da se pitanja biraju nasumično iz baze pitanja, da se obavezno izmiješa redoslijed pitanja
i odgovora, da se studentima onemogući povratak na odgovoreno pitanje, iako je velika važnost da sama baza pitanja bude dosta obimna kako bi se spriječilo eventualne neetičke radnje. Same aktivnosti prije ispitnog roka na koje uputujemo studente da se osiguraju stabilnu internet vezu, funkcionalnu kameru i mikrofon. Nekako je preporuka da koriste ili osobno računalo ili laptop umjesto mobitela. Također, prije samog ispitnog roka nalazimo se u virtualnoj učionici. Na sveučilištu koristimo Big Blue Button. Studenti su to u virtualnoj učionici dobro prihvatili. Ono je na kolegiju uvijek dostupno za potrebe studenata i primijetio sam kako koriste učionicu radi međusobnih dogovora ili čak i zajedničkog učenja. Obzirom na pandemiju, neki od njih nisu bili stacionirani u Puli, već su nastavu pratili iz svojih kuća. Također, kad se studenti okupe, potrebno je pripremiti grupu studenata u Moodle na temelju prijava i prisutnosti. Sama identifikacija studenata vrši se putem videokamere, iz tog razloga, jer prije sam spomenuo da je potrebno da osiguraju funkcionalnu kameru, te da im se kratke upute u vezi provođenja ispita, koliko ispit traje, kad se mogu očekivati rezultati, vrijeme za prigovor i slična prava studenata. Sam proces provedbe ispita je zapravo vrlo jednostavan, naslanja se na uputu. Dakle, pitanja se ispita konstruiran tako da se pitanja slučajnim izborom povlače iz baze pitanja. Baza pitanja prije svakog ispitnog roka se kontinuirano nadopunjava novim pitanjima ili se ista definitivno trebaju modificirati. Studenti mogu jasno snimati pitanja, slikati pitanja, pa iz tog razloga važno je tu bazu nadopunjavati, mijenjati pitanje i slično. Iako uputa preporuča da se primjenjuju negativni bodovi, nisam se konkretno odlučio za primjenu negativnih bodova, međutim, striktno sam se odlučio za pridržavanje rasporeda u kojem vremenu oni mogu ispitu pristupiti i obaviti ga. Same aktivnosti nakon ispitnog roka spadaju ovdje provjera spajanja s istih IP adresa da bi spriječili eventualno njihovo dogovaranje i zajedničko rješavanje ispita, te dosta pazimo na provjeru spajanja s IP adresa ustanova, obzirom se radi o studentima sestrinstva, od kojih neki i rade u zdravstvenim ustanovama, zapravo ne dozvoljavamo da ispit polažu s radnog mjesta, iz tog razloga provjerimo ukoliko su se spojili sa IP adrese ustanove, takav ispit ne prihvaćamo. Također, nakon ispitnog roka rezultati objavljamo nakon objavljenih provjera. Znamo da neka pitanja treba provjeriti ručno, da sustav ne može automatski izgenerirati, odnosno provjeriti da li je odgovor točan ili nije. Te na kraju, da samo usporedim malo podatke, što je bilo prije korone, što je bilo za vrijeme korone, znači ovdje imamo akademsku godinu 2019. i 2020. a s druge strane imamo ispitni rok koji je održan u akademskoj godini 2020. i 2021. To je prvi ispitni rok na koji oni mogu pristupiti u siječnju 2020. odnosno u prosincu 2020. za vrijeme korone. Na taj prvi ispitni rok u akademskoj godini 2019. i 2020. pristupilo 27 studenata. Taj ispit je sadržavao 22 pitanja. Studenti su ga pisali u učionici, u informatičkom kabinetu. Imali su na raspolaganju maksimalno 30 minuta. Kretanje među pitanjima bilo je slobodno. Prosječno ostvareni bodovi na tom roku su bili 52,30, odnosno 52,30%, a prosječno vrijeme rješavanja je bilo 11 minuta i 15 sekundi. Za vrijeme korone na prvom ispitnom roku prijavilo je 82 studenta. Broj pitanja se reducirao na 20, međutim, obzirom na statistiku iz koje se moglo vidjeti da na ispitnom roku u siječnju se je bio potrebno
11 minuta, vrijeme je limitirano na 10 minuta, međutim kretanje je postavljeno na sekvencijalno, dakle potrebno je, dakle što student odgovori na pitanje, više se ne može vraćati naprijed na odgovor na pitanje. Prosječno strani bodovi su bili 55,28, pa tako vidimo nešto blago povećanje u odnosu na pred korona razdoblje, a prosječno vrijeme odgovora je bilo 9 minuta i 19 sekundi. To je neka zaključna razmišljanja, pa uputa nam je svakako omogućila da osiguramo kontinuitet u provedbi ispita tijekom pandemije COVID-19. U potpunosti je zadržan koncept vrednovanja predviđen izvedbenim planom nastave. Studenti su prihvatili novu nastalu situaciju, nije bilo nešto velikih pogovora na ovih 10 minuta. Vidimo da je statistika ukazivala da je to realno vrijeme koje možemo primijeniti. Svakako i dalje pratim aktivnost studenta putem tiših podataka na kolegi. Vaše iskustvo, podjela vašeg iskustva bila jako korisna našim pratiteljima, da zapravo su i oni imali neka slična iskustva, da se mogu tu povezati i nekako ono suosjećati sa vama, sa svim što ste prošli i možda nešto čak i naučiti od toga što ste spomenuli. Pa sad ne znam, ne vidim da ima ikakvih pitanja, slobodno ako neko želi može postaviti pitanje u chat, a ja sam uvjerena i da je gospodin Dobrić dostupan ako ćete ga nešto trebati i drugim načinima komunikacije, možda nekakvim mailom ili nekako. Da, slobodno, za sve informacije možete se uvijek javiti na igor.dobraca@uniput.hr.